nama je danas povezana i cijela Hrvatska putem Laudato televizije. Evo, lijepo pozdravljam sve vas, hodočasnici. Ovdje je došla i župa Stenjevec iz Zagreba s dva autobusa. Posebno mi je drago što je jedan hodočasnik došao iz daleke Pule, a to je naš dragi biskup, monsignor Ivan Milovan, porečko i pulski biskup u miru, jedan od nasljednika našega jaskanca, dragog biskupa, blage uspomene, Dragutina Nežića, koji je bio tajnik Alojzija Stepinca, koji je bio za vrijeme njegovog suđenja glavni svjedok. Pozdravljam sve braćo svećenike. A vidite ove ljepote u ovim lijepim plaštevima, to su dame i vitezovi, čuvari svetoga groba Isusova Jeruzalemskoga, zajedno sa svojim duhovnikom, doktorom Anđelom Malim. Evo, tako da nas je danas puno ministranata, puno svećenika, naši vitezovi, vas hodočasnika. Evo, braćo i sestre, svi smo se okupili ovdje. Također imamo još jednog hodočasnika, monsignora doktora Jurija Batelju, koji će nam sutra uputiti povijesnu homiliju u čast blaženog Alojzija. Tako da možemo reći, zaista, već danas slavimo Stepinčevo uoči samoga blagdana. Evo, svetu misu, kao upravitelj ove župe, prikazujem i za nakane svojih dragih župljana, Ilijanić Matija i Barica Godišnjica, za zdravlje Ivana, Katarine Kovačević, na čast Majici Božjoj, Janko i obitelj Ilijanić, Stepinac Jura i Dragica, zahvala za zdravlje Albe, Klapčić, Jagica i Vilim, Danica Stepinac, osmi dan od smrti, za zdravlje Jakova Benka, kao i za sve vaše nakane. Vjerujem da svaki od vas je došao danas moliti Alojzija Svetog, da kleči, da moli i da zagovara svoj hrvatski narod pred presvetim trojstvom. A upravo se i nalazimo u crkvi presvetog trojstva. Evo, učinite mali prolaz kroz sredinu i idemo započeti svetu misu. A zbor samo nek nam lijepo pjeva, neka svira, neka se ori hrvatska pjesma.
U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost i mir od Boga, Otca našega i Gospodina Isusa Krista sa svima vama. Zajedno s vašim župnikom, domaćim župnikom, braću i sestre, sve vas srdačno pozdravljam kod ove mise uočnice pred blagdan našega blaženog Alojzija. Domaće vjernike pozdravljam i sve vas hodočasnike iz raznih župa. I ja sam danas ovdje hodočasnik iz Istre, iz župe, upravo rodom iz župe istarskog mučenika blaženog Miroslava Bulešića. Evo, zajedno slavimo ovo slavlje. Bogu zahvaljujemo za sve ono što je učinio u životima tih naših velikih ljudi i molimo da bismo i mi slijedili taj put. Zahvalan sam župniku na pozivu, zahvalan sam monsignori Batelji također na pozivu da dođem na ovo današnje slavlje. Drago mi je da mogu zajedno s vama sudjelovati u ovom slavlju zahvale i molitve za tolike nakane koje u srcima nosimo. Započnimo misno slavlje činom pokajanja. Ispovjedam se. Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam riješit vrlo mnogo, mišlju, riječju, tijelom i prostom. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Pomolimo se, svemogući vječni Bože, ti si svome blaženom Alojziju biskupu pomogao da se za pravdu bori do smrti. Daj nam po njegovu zagovoru iz ljubavi prema tebi podnositi se protivštine i svim bićem težiti za tobom jedinim pravim životom. O Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvojem, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvo Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje prve knjige o kraljevima. U one dane dogodi se te Jeroboam ode iz Jeruzalema, i na putu ga susretne prorok Ahija iz Šila, ogrnut novim plaštem. Bijahu sami njih dvojica u polju. Ahija uze novi plašt koji je imao na sebi i razrije ga na 12 komada i reče Jeroboamu: uzmi sebi 10 komada, jer ovako govori Gospodin Bog Izraelov. Evo ću istrgnuti kraljevstvo iz ruke Salomonove i daću tebi 10 plemena. On će imati jedno pleme zbog sluge mojega Davida i Jeruzalema, grada koji sam izabrao između svih plemena Izraelovih. Tako se Izrael odijelio od doma Davidova sve do danas.
Riječ Gospodnja. Nek ne bude u tebe drugog Boga i ne klanjaj se Bogu tuđem. Ja sam Gospodin Bog tvoj koji te izvedoh iz Egipta. Ali narod ne slušaše glasa moga, Izrael me ne posluša. Zato ga pustih okorjelom srcu njegovu, neka hodi kako mu se hoće. Kad bi me narod moj slušao, kad bi Izrael putovima mojim hodio, brzo bih pokorio dušmane njegove, ruku bih svoju okrenuo na protivnike njegove. Gospodin u svim riječima svojim i svet u svim svojim djelima. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme vrati se Isus iz krajeva Tirskih, pa preko Sidona dođe Galilejskom moru, u krajeve Dekapolske. Donesu mu nekoga gluhog mucavca, pa ga zamole da stavi nanj ruku. On ga uzme nasamo od mnoštva, utisne svoje prste u njegove uši, zatim pljune i dotakne se njegova jezika. Upravi pogled u nebo,
uzdahne i kaže mu Efata, to će reći otvori se. I odmah mu se otvoriše uši i razdriješi spona jezika, te stade govoriti razgovjetno. A Isus im zabrani da nikome ne kazuju. No što im je on više branio, oni su to više razglašavali i preko svake mjere zadivljeni govorili. Dobro je sve učinio, gluhima daje čuti, nijemima govoriti. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, dragi Stepinčevi hodočasnici, u predvečer je blagdana blaženog Alojzija Stepinca, ovdje u njegovu Krašiću, darovana nam je Božja riječ koja nas u zajedništvu ove Euharistije može na poseban način uvesti i u otajstvo slavljenja sutrašnjega spomendana našega blaženika. Upravo na današnji dan, 9. veljače 1960. dakle dan prije njegove smrti, pokazala se kruna njegova života. Života koje je živio s Kristom. Čitajući zapise od toga dana i noći, uočit ćemo da je poput Isusa na križu bio žedan, no njegovi najbliži nisu mu po liječničkom naputku smjeli dati piti. I njega su poput Isusa svukli i pripravili ga za posljednje ovozemaljsko putovanje. I njegova je noć, kako je posvjedočio, bila najteža u životu, kao što je teška bila Isusova noć dok se krvlju znoju Getsemanskom vrtu prije strašnoga suda i muke. No nadbiskup Stepinac, slijedeći Krista, nije se bojao. Na ustama mu je bila Bogu upravljena riječ fiat voluntas tua, budi volja tvoja. Tako umiru sveci, tako umiru mučenici. Poniženi, obezvrijeđeni, satrveni, u vapajima, ali mirni i ponosni jer znaju da nose neuništivo dostojanstvo djece Božje, djece koja hrle u zagrljaj svojemu ocu. Možemo biti sigurni da ćemo tek s one strane vječnosti u potpunosti spoznati svu veličinu Stepinčeva životnoga puta i podnesene žrtve. No već sada, već danas, ako njegov život čitamo u ključu navještene riječi Božje, daj nam se spoznati nešto od toga misterija. Starozavjetni prorok Ahija, čuli smo, susreo je Jeroboama dok je bio na putu, dakle dok je bio izvan Jeruzalema. Prorok je presreo budućega vladara na nekom polju gdje se odigrala scena paranja plašta na 12 dijelova. To paranje plašta pripada u veliku povijest izabranog naroda i taj čin najavio je smjer u kojem će taj narod krenuti.
No ima i naš narod sličnu povijest paranja plašta, satkana od narodnog tkiva. U slučaju Izraela, Bog je taj koji je činio bolan zahvat za dobrobit Izraela. U našem su gospodari, u našem slučaju, plašt su nastojali parati oni koji su mislili da su bogovi ovoga vremena, da su gospodari naših sadašnjosti i budućnosti u kojima nema mjesta za Boga. Po njihovu nalogu, blaženi Alojzije Stepinac morao je silom zakona otići iz svoga nadbiskupskog doma izvan Zagreba, najprije u Lepoglavski zatvor, a onda i u zatočeništvo u svoj Krašić. Zatočivši ga u Krašiću, tadašnje bezbožne komunističke vlasti nastojale su ne samo razderati njegov nadbiskupski plašt, nego ga posve uništiti, do smrti. Velika je biblijska simbolika plašta, jer on je od starine simbolizira osobu i njezina prava. Stepincu su oduzeli prava i u svakom ga pogledu nastojili učiniti strašilom, neprijateljem, narodnom rugobom. A on je svakim danom sve više blista u svojem dostojanstvu. Nadbiskupski plašt zamijenio je plaštem kojim ga je čuvala blažena djevica Marija, pred čim je likom ispustio dušu. Štoviše, u njegovom dostojanstvenom držanju u zatočeništvu ogledalo se dostojanstvo čitavog napačenog vjerničkog hrvatskog naroda. U njegovoj je boli bila prisutna bol čitavog mnoštva vjernih, njegova je smrt bila otajstvena najava da će narod moći napokon početi istinski živjeti uz velikoga zagovornika na nebu. Da, očito je morao umrijeti na području župe u kojoj se i rodio. Njegovo mučeništvo i nama je danas velika pouka. Ovdje mu je gospodin od djetinjstva progovarao, ovdje se rađa njegov poziv i ovdje, iz Krašića, gospodin u njegovoj zrelosti, mučeništvu i patnji progovarao čitavom narodu. Ne događaju li se, dragi vjernici, najveća otajstva upravo na mjestima koja nisu predvidljiva? Mnogi misle da će Boga susresti na velikim pozornicama, u svečanim dvoranama, u prvim redovima, na velikim i malim ekranima, a često je upravo suprotno. Bog čovjeku redovito progovara na najskrivljenijem mjestu, mjestu na kojem nema ni reflektora, ni zvučnika, ni mikrofona. To je mjesto čovjekova savjest. Ona je svetište u čovjeku. I ako danas pripustimo i Boga i Stepinca u to naše svetište, da nam oni progovore u našem životu, tada ćemo učiniti sličan manevar koji učinio i Stepinac u Krašiću. Bog se u njemu proslavljao i ovdje, na mjestu na kojem su mnogi mislili da će brzo usahnuti. Ovdje su bili korijeni našega blaženika. Odavde je potekao i odavde se preselio u vječnu domovinu. Velika je to poruka za vjernike i društvo današnjice. Ne može se štovati Stepinca, isticati njegovo mučeništvo i herojstvo, a u isto vrijeme ići protiv svojih korijena. Naši zavičaji, naša domovina i naše obitelji, taj su korijen. Zato svaka privlačnost svijeta koji nastoji odrezati čovjeka od njegovih korijena na način da se prema njima stvara odbojnost i nesnošljivost nije i ne može biti u Božjem naumu. Nismo tako duhovno slijepi pa da ne bi možemo uočiti da je rezanje korijena iz kojih smo izrasli vidljivo gotovo programiranom velikom odlasku naših ljudi iz domovine. U programiranom razbijanju obiteljskoga i narodnog zajedništva, u navijački usmjerenom udaljavanju od crkve. Jest, mnogi se tješe da su drugdje našli sreću, da je drugdje ljepše i bolje, ali u svojim savjestima i dalje nisu pronašli mir.
Šežnja za domom mnoge razdire. Blaženi Stepinac nas je najizvrsnije poučio što znači biti na svijetu, biti sa svojima, a ne prekinuti veze s drugima. Nudili su mu da prekine vezu s papom, s crkvom, karimokatoličkom, ali on je ustrajao. I možemo biti sigurni, ljubav Kražićanaca svih uzrasta, žrtva hrabrih ljudi iz ovoga kraja, bodrila ga je u njegovoj ljubavi i utješila kada je u njegovu zatočeništu. Stepinac i Krašić držali su se zajedno i držeći se zajedno opstajali su i opstali sve do danas. Dragi Stepinčevi hodočasnici, nismo ovamo došli da bismo se još jednom zatočili, da bismo zatočili Stepinca u Krašiću, pa da se njegov život pretvori u neki narodni mit koji ponavljamo samo kako bismo slavili svoju mučeničku povijest. Blaženi Stepinac je živ među nama, zagovara nas kod Gospodina na posve drugačiji i na još snažniji način. Prepustimo se njegovu zagovoru da čujemo što nam Bog progovara u našoj savjesti. Budući na trenutak, budimo na trenutak onaj čovjek iz Evanđelja koji nije mogao ni čuti ni govoriti i koji je cijeloga života žeđao za Božjim dodirom. A kako ga Isus ozdravlja? Mnogi su možda očekivali da će Isus napraviti kakav spektakl. Još su se neki čak usudili uvjetovati kako će Isus ozdraviti toga čovjeka. Traže ga da polože ruka na jednog čovjeka. No Isus čini drugačije. Toga čovjeka uzima na samo od mnoštva. Stavlja prste u uši gluhoga i svojom pljuvačkom liječi njegovu nijemost. Otvori se, zapovjeda mu. Može se nekima činiti odbojnim ono što je Isus učinio. No svaki vjernik znade da se Božji zahvat u njegovu životu ne događaju dok je u udobnosti naslonjača. Čovjek Boga traži najčešće u patnji, a Boga nerijetko ozdravlja patnjom i trpljenjem. Bog čini to najmanje na način kako ljudi drugi očekuju. Bog ozdravlja kako želi, a u evanđeoskom izvještaju Isus je izliječio čovjeka doslovno dajući sebe samoga, svojim dodirom i svojom slinom. Predao se potpuno za ozdravljenje čovjeka koji je napokon mogao čuti Božji glas i govorom ga slaviti. I mi danas, po zagovor blaženog Stepinca, dolazimo kao pojedinci, kao narod, pred Gospodina sa svom našom nijemosti i svom našom gluhoćom. Često se pitamo, zar je moguće da se svijet nalazi na rubu trećega svjetskoga rata? Zar je moguće da naša domovina ni 30 ljeća nakon izborene samostalnosti nije postigla željeno blagostanje? Zar je moguće da se toliki naši branitelji razočarani oduzimaju život? Zar je moguće da smo bili gluhi za sva upozorenja koje nam je Bog slao na tom našem putu? Pitamo se i kako je moguće da kada treba jasno artikulirati stajališta o zaštiti života od njegova začeća pa do naravne smrti, mnoge ne znaju jasno izgovoriti kršćansko stajalište i boriti se za riječ koja može zaštititi živote. Zar se ne zna ispravno razgovarati s brojnima koji žele napustiti našu domovinu? Zar se ne zna ondje gdje se gase kršćanske vrijednosti i udara se na čovjekovo dostojanstvo zauzeti jasan stav? Zašto postoji sklonost tolikoj nijemosti u okolnostima kada sve vapi za jasnim govorom? Bog nas i kao pojedinci, kao narod može ozdraviti, ali to čini uvijek računajući poneprije na našu ljudskost. A naša je ljudskost došla od samoga Isusa Krista. Pod njemu je sve stvoreno. Nije li to stajalište životom branio i blaženi Alojzije? Ljudskosti nam nedostaje. Sniva se danas da će se oporavak
ozdravljenje dogoditi bez čovjeka. Neki više povjerenja imaju umjetnu inteligenciju nego u ljude. Upravo se danas vidi da suvremene tehnologije mogu čak i same kreirati i strategije i dokumente i zakone i projekte koji se proglašavaju spasonosnima, a potrebni su nam za početak samo pošteni i narodu odani nositelji vlasti i ljudi koji im vjeruju. Svima nam je danas potreban čovjek. Pitate starije u domovima, znači li više veliki ekran u sobi ili kratki posjet člana obitelji? Znači li djeci više jedno popodne provedeno s roditeljima ili sati na mobitelima? Vrijedi li više stotine poruka elektroničke pošte na poslu ili ohrabrajući razgovor među kolegama? Kogod želi vidjeti kako treba živjeti, neka pročita kako je u najvećoj patnji živio Krašić sa blaženim Stepincem. Molili su zajedno, smijeli se zajedno, plakali su zajedno, tješili su se. Ovdje su bili i crkva i narod u malom, kardinal i nadbiskup, župnik, redovnice, članovi obitelji, toliki laici, a napose djeca koje je naš blaženik ljubio očinskom ljubavlju. Držali su se zajedno i opstali su zajedno. Mi ljudi današnjice ne možemo kopirati blaženog Alojzija. On se kali u doba bezbožnih režima i ostao postojan. Svatko od nas ima svoj put posvećenja u obitelji, na radnom mjestu, u školi, u društvu, u župi, uz bolesnoga muža ili ženu, oca ili majku, uz bolesno dijete. Kalimo se suočeni s okolinom koja se protivi čistoći savjesti, uz prijatelje koji pate. Jačamo se i uz često nepodnošljivu starost i uz izazovno odrastanje i djetinjstvo. Bolno dozrijemo u domovini koja vapi za čestitim vodstvom. To je naš put posvećenja. To je naše polje na kojem nas susreći prorok Stepinac i zagovara nas da iskoristimo svoj život. Hodočasnici su danas ovamo došli s više strana. Ja sam hodočasnik iz Istre, iz biskupije Porečke i Pulske, koja ima duboke veze sa blaženim Alojzijem Stepincem. Nije možda svima poznato koliko je crkva u Istri dužna da biskupu Stepincu. On je savjetovao da se Istra ne odvoji od matice Hrvatske. On je providnosno pomogao djelovanju Pazetskog sjemeništa, u kojem su kasnije spas tijekom komunizma pronašli brojni sjemeništarci diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine. On je u Zagrebu primao brojne koji su bježali od fašističkog režima. Dopustite mi reći i ovo, upravo je blaženi Alojzije Stepinac pomogao u ključnom trenutku kada je došlo u pitanje školovanja u Rimu mladoga istarskog svećenika Miroslava Bulešića, danas mučenika Katoličke crkve. Blaženi Bulešić okrutno je ubijen 1947. u doba kada je nadbiskup Stepinac bio u Lepoglavi. Ovako je Stepinac pisao iz Krašića 1953. Sa velikom boli saznao sam nakon svog dolaska iz Tamnice da je ubijen veličasni gospodin Bulešić, taj dobri i idealni mladi svećenik. Žao mi je veoma da je jedan dobar radnik manje na njivi gospodnjoj u dragoj Istri. To umorstvo neće donijeti blagoslova ubojicama, niti onima po čim su direktivama izvršili to gadno umorstvo. Tako je pisao blaženi Stepinac. Je li se isplatilo nadbiskupu Stepincu ulagati u studij svećenika koji će tako rano završiti svoj ovozemaljski život? Je li bilo potrebno uzaludno ulaganje s obzirom na to da mladi Bulešić nije mogao međunarodnim godinama širiti znanje koje je stekao u Rimu? Je li sve to imalo smisla? Imalo je. I itekako je imalo smisla. Zagledajmo se u otajstvenu povezanost dvojice hrvatskih mučenika. Obojica su dali svoje živote za spasenje duša
i danas nas zagovaraju pred Bogom. Možemo najsavršenijim uređajima mjeriti kvalitetu života u našoj domovini, no nikada nećemo moći izmjeriti koliko su nas naši mučenici svojim zagovorom održali kao pojedince i kao narod. Zato se isplati ulagati u mlade, ali ne na način da ih zavaravamo da je život pred njima bajka, jer nikome od nas život takav nije. Danas ih moramo odgajati i za ljepotu života u različitim pozivima i bračnom i svećeničkom, Bogu posvećenom, ali moramo ih odgajati i za križ koji svaki od tih poziva nosi. No ne na način da ih plašimo križem, nego da im jamčimo da će Krist uvijek biti s nama, pogotovo u patnji. Takvi mladi u vjeri i zdravom domoljublju izgrađeni nosit će budućnost, u takve mlade ulago i nadbiskup Stepinac. Neka danas na uočnicu blagdana blaženog Alojzija u našim savjestima odjekne spasonosna Isusova riječ: otvori se. Otvorimo se po zagovor blaženog Alojzija čuti Božju riječ i neustrašivo progovoriti je u zaštitu autentičnih kršćanskih vrednota. Otvorimo se novim životima u našim obiteljima i zaštiti dostojanstva naših starijih. Otvorimo se promicanju dobra, čestitosti i pravednosti u našim obiteljima, selima, gradovima i čitavoj domovini. Otvorimo sve živote Božjim zahvatima da bismo uvijek mogli zajedno sa Stepincem reći: budi volja tvoja. I pričimo danas našem blaženiku kao što mu je nekoliko sati prije smrti prišao suprug njegove najstarije sestre i kad je vidio koliko pati, gorko se rasplakao. No umirući svetac tada mu je rekao nezaboravnu riječ. One te riječi neka budu i nama danas utjeha pred svim našim izazovima, prošnjama i molbama koje smo donijeli pred našega blaženika. Sve bu dobro, reče kardinal, samo se ne bojati, nego moliti. Uputimo svoje molitve Bogu stvoritelju i Ocu, koji je na svijet poslao svoga sina kao otkupitelja, u nadi da će našu crkvu i dalje obasipati darom Duha Svetoga u ljudima koji su spremni na mučeničko svjedočanstvo. Zazovimo ga riječima: učini nas svjedocima svoje ljubavi. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženoga Alojzija, čuvaj crkvu u njezinu jedinstvu, a hrvatskim vjernicima daj snage da hrabro i ponizno svjedoče evanđelje u svakome vremenu i pred svakom zemaljskom vlašću. Molimo te, učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženoga Alojzija, blagoslovi papu Franju, biskupa našega Dražena i sve službenike crkve, da siju zrnje kraljevstva koje će kao plod donijeti Božju milost. Molimo te, učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, rasvijetli srca onih koji te traže kao svjetlo istine, da na tragu križa i uskrsnuća budu graditelji novoga čovječanstva i ljudskosti. Molimo te, učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženoga Alojzija, svojom providnošću vodi sve koji su na vlasti da promiču mir, a svim žrtvama nasilja daj snagu opraštanja. Molimo te, učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženoga Alojzija, bdi nad našim mladima, kako bi bili svjedoci čistoće, savjesti i srca. Molimo te,
učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, ne ostavi niti jedno kršćansko srce ravnodušnim na ljudsku bijedu i daj da nas ova gozba uči lomiti i darivati kruh ljubavi siromašnima, napuštenima i bolesnima, molimo te. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Po zagovoru blaženog Alojzija, svima koji su svoje živote dali kao svjedočanstvo ljubavi, udijeli sjaj vječnoga svjetla, molimo te. Učini nas svjedocima svoje ljubavi. Oče milosrdni, usliši naše molitve i u nama učvrsti duh svjedočenja i ljubavi, kako bismo ti svojim životom mogli trajno prinositi žrtvu hvale. Po Kristu, gospodinu našem. Amen. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Prinosimo ti, gospodine, ove darove spomenano blaženoga mučenika Alojzija, koga nikakvo iskušenje nije moglo otrgnuti od jedinstva Tvoga tijela, po Kristu, gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Izduhom gore srca imamo gospodina. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, gospodine, sveti oče, svemogući vječni Bože.
Po primjeru Isusa Krista, sveti je mučenik Alojzije, ispovjedio tvoje ime, krv svoju prolio. Mučenička krv očituje čudesno tvoju snagu, kojom podupireš ljudsku nemoć i slabe ljude kriviš da svjedoče za tebe po Kristu našem gospodinu. Iz toga s nebeskim te silama ovdje na zemlji trajno slavimo i bez prestanka veličanstvu tvome pjevamo. Istinu, sveci gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj stani dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, nadbiskupom našim Draženom, biskupom Ivanom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše o tvom smilovanju, privedi k svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zabrinemo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, blaženim apostolima, blaženim kardinalom Alojzijem Stepincem i svima svetima,
koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Počnite vi. Po Kristu i s Hristom i u Hristu, Tebi, Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Sabrani na ovo slavlje kao velika Božja obitelj, obratimo se jednim glasom, braćo i sestre, Bogu našem Ocu, kako nas je Isus to naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I duhom Tvojim. Pružite znak mira jedan drugom. Evo jagenca Božjega koji uzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječi, otvorit će duša moja. Za primanje svete pričesti ostanite na svojim mjestima, ali napravite prolaz kroz sredinu, da svećenici mogu proći i da se mogu vratiti do oltara, također i ovdje u bočne lađe. Doći će svećenici i vani oko crkve i jedan svećenik gore na kor. Pjevajmo, budimo pobožni. Ako neko prima pričest na ruku, neka se odmah pričesti ispred svećenika.
Pomolimo se. Okrijepio si nas, Gospodine, svetim otajstvima. Daj da nasljedujemo postojanost blaženog Alojzija i postignemo vječnu nagradu postojanosti po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Anđeo Gospodnji navijestio Mariji. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojno postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se, milost svoju molimo te, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navješćenju spoznali utelovljenje Krista Sina Boga, uskrsnuća privedeni u grama, po istom Kristu Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vjekova. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vjekova. Svim vjernim mrtvima pokoj vječni daruj, Gospodine. Počivali u miru Božjem. Amen. Dragi hodočasnici, uzmite u svoje ruke ove preklopnike koje ste sad dobili od naših ministranata. Otvorite ih. Unutra na desnoj stranici nalazi se molitva za proglašenje svetim našega kardinala Stepinca. Okrenimo se svi prema relikviji blaženoga Alojzija i molimo zajedno u jedan glas. Gospodine Bože, blaženog Alojzija, pastira i mučenika, pozvao si da ti služi kao navjestitelj i branitelj istine i kao pravi svjedok vjernosti crkvi, poslušan tvoje riječi i vođen duhom tvoje ljubavi, zauzimao se za siromašne i obespravljene, postavio nam je mirno svjetlo poznanje u tebe i u strajnosti u trpljenju. Ponizno te molimo da nas odaži svojom radošću, te blaženoga Alojzija ubrojiš među svete sveopće crkve, da bismo ga mogli još predanije slijediti i uteći za njegovu moćnom zagovoru u svojim životnim potrebama. O njegovim molitvama jačaj proročki glas crkve, koji širi nadu dolazak tvojega kraljevstva, praćen blizinom i utjehom blažene djevice Marije, majke i kraljice vjernoga ti naroda, o Kristu Gospodinu našem. Blaženi Alojzije Stepinče, blaženi Miroslave Bulešiću, moli za nas.
svi sveci hrvatski mučenici, molite za nas. Koji možete kratko još sjednite, dozvolite mi da ove zadnje večeri devetodnevnog hoda u čast blaženog Alojzija Stepinca od srca Bogu dragome kažem hvala, Alojziju Stepincu, našem kardinalu i mučeniku kažem hvala i svima vama, braćo i sestre, i vi koji ste večeras ovdje, kao i svi oni hodočasnici koji su dolazili ovamo tijekom svih devet dana iz našeg Jastrebarskog dekanata, iz 21. dekanata naše Zagrebačke nadbiskupije. I večeras još jednom zahvaljujem vašim dekanima, prečasnom Dragutinu Cerovečkom, prečasnom Ivanu Valentiću, evo dekanima Dugoselskog i Zlatarsko-Belečkog dekanata, koji su došli zajedno sa svojim župnicima. Hvala vašim župnicima, svećenicima, koji su vas animirali, pozvali da dođete u ovu devetnicu i sudjelujete u ovoj molitvi u čast Alojziju. Hvala dragome zboru koji nam je predstavio pjevanje. Hvala i svima dragim domaćim ljudima župe Krašić. Ja vam ovdje kao da imam javnu ispovjed. Ne bih mogao nikako bez dobrih svojih župljana, pastoralnih ekonomskih vijećnika, zajednice Svete Marte, žene koji svaki dan čiste crkvu, koji čiste naš okoliš, svih dobrih ljudi koji na bilo koji način pomažu, ljudi koji su zaduženi u spomen domu, ljudi koji su zaduženi za pobožnost križnoga puta, ljudi koji su zaduženi za promet i regulaciju, svet koji dragi Bog vidi, koje poznaje, neka im stostruko nagradi i neka im uzvrati u svojoj ljubavi. Hvala također i našim medijskim pokroviteljima, našoj Radio Mariji koja svih devet večeri je prenosila svetu misu. Hvala Hrvatskom katoličkom radiju. Hvala informativnoj katoličkoj agenciji koja svaku večer je izvještavala što je bilo ovdje u Krašiću. Hvala našoj Laudato obiteljskoj televiziji. Hvala i svim drugim medijima koji su popratili našu devetnicu. Hvala i našim vitezovima, čuvarima Svetog groba Jeruzalemskog. Molimo za mir Jeruzalemov, da što prije možemo ponovno hodočastiti u svetu zemlju. Zahvaljujem od srca našem dragom biskupu Ivanu Milovanu, koji se odmah od prve rekao: župniče, dolazim. Savjetovao me monsignor doktor Juraj Batelja i rekao: župniče, pa pozovimo nekoga biskupa da nam bude još ljepše i svećanije. I onda smo rekli: idemo pozvati onoga koji je također povezan sa ovim mučeništvom, sa blaženim Miroslavom, kako nam je lijepo danas biskup propovjedao i kako nam je napravio lijepi presjek današnjeg evanđelja u današnji dan, u današnje vrijeme. Zahvaljujem također i njegovome đakonu s kojim je biskup došao danas ovdje. Zahvaljujem svim časnim sestrama. Posebna velika hvala ide časnim sestrama koje djeluju ovdje u župi Krašić. One su zaista u punom riječju služavke maloga Isusa, evo koje svaku večer bdiju od ranoga jutra do kasno na večer, vode brigu o našem, ako Bog da, budućem svetištu. Nakon svete mise, kada nam biskup udijeli Božji blagoslov i kada svi zajedno zapjevamo završnu izlaznu pjesmu, još jednom pozivam, braćo i sestre, sve vas koji niste možda još bili, da pođete u naš spomen dom Alojzija Stepinca, pomolite se u njegovim sobama, njegovoj radnoj sobi, spavačoj sobi. Evo, biskup je govorio također i o krevetu, kako je ležao na tom krevetu, kako je tješio on koji je umirao druge ljude. Vidjet ćete sobu župnika Josipa Vranekovića, vidjet ćete sobu i naših časnih sestara, služavki maloga Isusa. Tada u to vrijeme bilo ih je pet, sada ih je četiri. Još jedna mi fali pa ću biti ko Vranjeković lijepo, je li tako? Evo, Bogu hvala.
Bogu hvala, samo Bogu plješćemo. I na kraju, kada prođete naš spomen dom, spustite se lijepo dole u šator, šator našeg sastanka. On je otvoren još večeras, sutra ćemo ga malo zatvoriti da se i on odmori, a sutra svi koji dođu u Krašić, ovdje će vas čekati na trgu nakon svete mise, ne prije, nakon svete mise, poldanjice, ovdje će biti naši lovci, bit će naši vatrogasci, bit će naši redari. Evo, svi ste dobro došli. Misu glavnu sutra u 10.30 predslavi naš biskup Ivan Milovan, a propovjeda nam naš postulator, monsignor Juraj Batelja. Također, sutra vas čeka i jedno iznenađenje, ali o tome ću više sutra. I također, ono što vam želim reći jest, imate misu i ujutro, one koji ranije se žele ustati, misa je u 8 sati i zahvalit ćemo i završit ćemo 10 dana Stepinčevo sa pjesmom Tebe Boga hvalimo i svečanom svetom misom u 18 sati. Vi opet koji ste bliže gradu Zagrebu, pozivam vas da dođete na svečanu svetu misu ispred naše ranjene Zagrebačke katedrale gdje se nalazi grob Alojzija Stepinca, gdje će s početkom u 17 sati naš zagrebački nadbiskup monsignor Dražen Kutleša predslaviti svečano euharistijsko slavlje. Također, napomena za sve vjernike koji možda žele doći u Krašić u nedjelju, budući da će biti prijenos na Hrvatsku radioteleviziju, misa će biti samo ujutro u 10 sati. Braćo i sestre, želim da se lijepo osjećate, želim da i dalje budete ovdje naši hodočasnici i da pohodite župu Krašić i nakon ove devetnice, posebno u vrijeme korizme, uvijek ste dobrodošli pomoliti se našem blaženom Alojziju Stepincu. A sada molimo dragog oca biskupa da zazove Božji blagoslov na sve nas i neka je svima blagoslovljena ova sveta večer i blagoslovljen put vašim kućama. Gospodin s vama, Bog slava i radovanje svetaca, da vam je danas svetkovati ovaj blagdan, on neka vam udjeli svoj blagoslov. Amen. Zagovor blaženog biskupa Alojzija neka vas oslobodi sadašnjih zala i primjer njegova života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Amen. Sa svima svetima uživali mir i radost svijeće domovine, u njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božjega. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da. Amen. Idite u miru Bogu. Thank you.
Također sam.